Dragi vjeroučenici, hvaljen Isus i Marija. Današnja tema poziva nas na to da naš vjeronaučni sat bude ukorak s liturgijskom godinom. Molim vas, pripremite bilježnicu iz vjeronauka i pribor za pisanje. Bilo bi jako dobro kad biste mogli imati uza se i Novi zavjet, kako biste mogli naći tekst uz pomoć kojeg ćemo učiti. Traženje teksta u Bibliji je nešto što ste ove godine učili i to ne bi trebao biti problem. Što ćete nakon ovog video sata moći? Ono što možemo pretpostaviti prema načinu izrade ovog video sata i zadataka koji će biti pred vama jest to da ćete moći ponoviti i navesti dosadašnje pojmove koji su povezani s cvjetnicom i upoznati se pobliže s malim dijelom jednog od evanđelskih tekstova u kojem možete čitati o cvjetnici. Kad biste zavirili u svojoj bilježnici iz vjeronauka od 1. do 4. razreda, sigurno je da bi se našlo tema koje govore o korizmi, velikom tjednu i uskrsu. Možda ste pomislili nekad na satu i upitali se zašto svake godine radimo isto. Ali kad biste pogledali dobro što ste radili u 1. razredu i što u 4. razredu, sigurno biste uočili razliku. Svake školske godine važno se u vremenu pred Uskrs podsjetiti u kojem smo liturgijskom vremenu. Zašto je važno? Kako bismo ponovili, naučili i razumjeli bolje temeljne istine svoje vjere, a kao konačni smisao svega učenja vjerovali i djelovali u svom životnom okružju, tu gdje jesmo, korizmenom pripravom i poslije uskrsnom radošću i nadom. Današnji video sat će biti kroz ove navedene korake, barem do zadnjega, jer djelovanje je vaša odluka. Dakle, vrijeme pred Uskrs je korizma. Traje 40 dana i počela je pepelnicom ili čistom srijedom. Korizma je poput hoda do Uskrsa, zato imamo ove male stopice. Hoda koji bi trebao biti pun molitve i dobrih djela. Razmislite na trenutak, a možete zaustaviti video i odgovoriti pisanim putem u svoju bilježnicu. Jeste li po ičemu u svome životu ove godine osjetili da je korizma? Ako da, po čemu? Ako ne, zašto ne? Danas učimo o cvjetnici. Cvjetnicom počinje veliki tjedan. Veliki tjedan je vremensko razdoblje od cvjetnice do Uskrsa. Znate li što je lektira? Naravno da znate, pročitali ste desetke lektira sigurno. Riječ lektira znači ono što se čita. Pa ako je lektira ono što se čita, pozivam vas da zajedno čitamo osnovnu vjeronaučnu lektiru, Bibliju. Kao što postoje upute za praćenje lektire i vođenje bilješki tijekom ili nakon pročitanog, tako možemo uz kratke upute naučiti više o cvjetnici i to samostalno. Za čitanje predloženog teksta za rad možete koristiti stranicu s online Biblijom na poveznici koju upravo vidite, biblija.ks.hr. Dok radite postavljene zadatke, možete zaustaviti video i pisati odgovore u svoju bilježnicu. A ako to ne uspijete ili ćete možda to učiniti naknadno, pažljivo poslušajte i pratite navedeno u ovom videu. Ove godine ste učili kako se traži biblijski tekst. Upravo iz toga razloga ponavljamo i učimo na ovaj način. Vaš prvi zadatak je pročitati tekst iz Matejeva evanđelja, 21. poglavlje, od 1. do 11. retka. Ovaj zadatak je temeljna i polazišna točka današnjeg rada. Nakon što pročitate, pokušajte odrediti
Koji je ključni događaj u pitanju u ovom tekstu? Koje su glavne osobe, mjesto radnje i ključne riječi? Možete zaustaviti video dok to činite. Možda ste na temelju sličica na prethodnom slikokazu pretpostavili koji događaj je u pitanju, a da niste uopće pročitali tekst. Po čemu ste prepoznali koji je događaj u pitanju? Pretpostavljam po središnjoj i posljednjoj sličici. U pitanju je cvjetnica. Sama riječ podsjeća na cvijeće, ali vi to već znate, zar ne? Cvjetnica je spomendan Isusovog ulaska u Jeruzalem i predstavlja početak Isusove muke. Cvjetnica, nedjelja muke, tako je u sebi dvostruki blagdan, jer, ponavljamo, tjedan dana prije Uskrsa slavi Kristov svečani ulazak u Jeruzalem, ali i njegovu muku i smrt. U današnje vrijeme vjernici na cvjetnicu nose u crkvu cvjetne maslinove ili palmine grane koje svećenik blagoslivlja. Misal donosi tri moguća načina započinjanja slavlja cvjetnice. Prvi je svečani obhod, drugi je način svečani ulaz u kojem svećenik na prikladnom mjestu u crkvi, izvan svetišta, blagoslovi grančice i navijesti evanđelje o Kristovu svečanom ulasku u Jeruzalem, te se u svečanom ulazu uputi prema oltaru i svetištu gdje nastavlja s misom. Treća je mogućnost da se slavi misa bez blagoslova grančica, ali s jednostavnim ulazom. Na cvjetnicu se za vrijeme mise čita ili pjeva muka po Mateju, Marku ili Luki, a vi najčešće upamtite cvjetnicu upravo po toj muci koja se čita po ulogama, a možda ste nekad i sudjelovali upravo u čitanju muke na cvjetnicu. Ponovimo zajedno o cvjetnici i onome što smo mogli saznati iz biblijskog teksta koji ste trebali pročitati i ono što ste možda već znali ili ste čuli maločas. Znači, što se tiče biblijskog teksta, mogli smo pročitati da Isus ulazi u Jeruzalem na magarici. Mogli smo pročitati da su ljudi prostrli haljine po putu, da su mu klicali Hosana sinu Davidovu, blagoslovljen onaj koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visinama. Isusa nazivaju prorokom, to smo također mogli u tekstu pročitati. U današnje vrijeme čuli smo i naučili danas da je cvjetnica spomendan Isusovog ulaska u Jeruzalem. Čuli smo i da je početak Kristove muke. Čuli smo da se blagoslivljaju cvjetne maslinove ili palmine grančice uz pjesmu Hosana. Čita se ili se pjeva također muka po Mateju, Marku ili Luki. Dva pitanja za vas, jednostavna, a to biste mogli i trebali znati iz prijašnjih razreda sa sati vjeronauka. Prvo je, što znači riječ Hosana, a drugo pitanje je, što činimo s blagoslovljenim maslinovim grančicama? Ponovimo što smo danas naučili o cvjetnici uz pomoć činkvine. Činkvina je talijanska narodna pjesma koja se sastoji od 5 stihova, zato se naziva i petostih. No, ne sastoji se od bilo kako poredanih i napisanih stihova, nego po ustaljenoj formi koja je pred vama. Slijedi vjeronaučni primjer činkvine prije nego napišemo sami činkvinu o cvjetnici. Napisati činkvinu bi otprilike izgledalo ovako. Ako bismo, na primjer, uzeli temu Bog, onda bi Bog, odnosno prvi stih, bio jedna imenica i uvijek je ta prva imenica ona koja opisuje temu o kojoj pišemo, dakle mi ćemo napisati tu poslije cvjetnica. Zatim idu dva pridjeva koja opisuju ili označavaju imenicu iz prvog stiha,
na primjer svemoguć tajanstven. Zatim tri glagolske imenice. To su imenice koje se tvore od glagola, sama riječ im kaže, a završavaju na nje, na primjer, cvjetanje, cvrkutanje, darivanje ili u ovom našem primjeru stvaranje, pouzdanje, nasljedovanje. Zatim četvrti stih tvore četiri riječi ili neka rečenica koja objašnjava imenicu iz prvog stiha. Na primjer, tu je za mene. I na koncu peti stih je imenica istoznačnica prvoj riječi, odnosno temi činkvine. I tako naša činkvina na temu Bog izgleda ovako. Crvenim slovima je pred vama. Krenimo sad zajedno napisati činkvinu o cvjetnici. Dobro, možda nećemo baš zajedno jer ćete ju vi napisati, ali pravila su pred vama. Pokušajte napisati činkvinu koristeći pravila koja se nalaze pred vama i uz upotrebu onoga što ste mogli o cvjetnici čuti i naučiti danas. Dok ovo radite, možete, odnosno ili da biste ovo uopće napravili, možete zaustaviti video. Nadam se da ste činkvine pročitali ukućanima i da ste zadovoljni napisanim. Dodatno pitanje, to jest zadatak za one koji žele znati više, je sljedeće. Možete li otkriti koji je prorok u pitanju, to jest čije proročke riječi su se obistinile događajem Isusova ulaska u Jeruzalem na magarcu? Ako ste čitali tekst koji je bio vaš zadatak, onda ste mogli vidjeti ova dva retka. To se dogodi da se ispuni što je rečeno po proroku. Recite kćeri Sionskoj, evo kralj ti tvoj dolazi, krotak, jašuč na magarcu, na magaretu, mladetu, magaričinu. Dakle, pokušajte, ako želite, otkriti istraživanjem koji je prorok u pitanju. Za one koji žele znati još više, evo još jedan zadatak. Ako obećate da se nećete smijati, pokazat ću vam jednu fotografiju iz svog fotoalbuma. Može? Pa rekli ste da se nećete smijati. Dobro. Ova fotografija je stara skoro 40 godina. Nastala je uoči cvjetnice. U kraju gdje živimo različiti su običaji vezani uz ovaj blagdan. Potičem vas i pozivam da istražite na internetu običaje vezane u svjetnicu u svome kraju. Možete pitati ukućane. Ako vas zanima kakav je to običaj u mom kraju bio, točnije u Slavoniji, davno prije nego je ova fotografija nastala, predlažem vam gledanje kratkog učeničkog video uratka. Radi se o učenicima iz osnovne škole iz Gundinaca i ovaj video uradak možete naći putem poveznice koja je pred vama. Za kraj još jedan prijedlog koji će vas sigurno obogatiti. To je video materijal, odnosno jedna emisija koju ste možda nekad i gledali, zove se Mali veliki, trominutna emisija, ovaj put upravo na temu cvjetnice. I to bi bilo sve za danas. Do novog i skorog video susreta, srdačno vas pozdravljam!